Ruža Franjičević samohrana je majka četvero djece, dviju studentica te sedmogodišnjih blizanaca Filipa i Patrika. Filip ne govori, ne hoda, ne prati pogledom, ne može se sam hraniti i ovisan je o tuđoj pomoći. Boluje od cerebralne paralize i bolesti vodene glave. Patrik je autistično dijete, hiperaktivno s teškom mentalnom retardacijom. Komunikacija nam je emocionalna, više ono osmijeh, tak, evo. To je Filip, sad imaju 7,5 godina. Kad smo s njima doma, znači nemamo sad mi neko odvojeno vrijeme gdje su oni s nama, nego oni s nama ono, ispavaju i jedu, i pošto su nesamostalni, to izgleda tako da ono, radimo sve duplo. Ako ja jedem ja i Patrika, ne samo ja, tako da ono, suživot s njima, ono, 24 sata smo s njima, ono, u svemu. Unatoč svim poteškoćama s kojima se susreće gospođa Ruža, savjet doktora da blizance smjesti u dom nikada joj nije bila opcija. Svako dijete ima pravo da živi u svojoj obitelji, bilo ono zdravo, bolesno ili ne znam kako. Država bi trebala pomoći više roditeljima, da možda bi mnogi roditelji ostavili djecu kod sebe, jer mnogi su dali djecu u dom zato što nemaju financijskih sredstava, zato što nemaju možda smještaj ili što se boje, ono, treba li nekakva i psihološka pomoć. Ova djeca su isto duše koji svi mi drugi, imaju pravo na život, na susjede, na roditelje, na braću, sestre, jer šta smo postigli ako ih izoliramo? Budući da su prihodi obitelji vrlo skromni, potrebna im je naša pomoć. Filip i Patrik, osim o majci, ovisni su i o stručnoj pomoći, te ih je potrebno svakodnevno voditi na terapije, a za to im je potreban automobil. Kupili su rabljeni automobil za 18.000 kuna, a kako bi i dalje ostao u njihovom vlasništvu, potrebna im je financijska pomoć. Kupnjom magnetića u obliku srca po cijeni od 20 kuna pomoći ćete obitelji Franjičević da otplate nužno potreban automobil. Vrtić u koji Patrik ide nalazi se nad Lipom u Zagrebu kod Vinogradske i mi smo išli autobusom tamo, a ta vožnja s njim je ono nemoguća. Tako reći nemoguća. Niko ne smije sjediti ispred nas, ne smije biti pun autobus, ne smije biti previše buke. I puno toga ne smije biti, a sve to je jer je to normalna vožnja. A evo, htjeli bi da, da otplatimo to auto i da ostane još bar za nekakve terapije i za dečke. Evo. Jer bez auta mi ne možemo izići iz kuće. Magnetiće možete kupiti na infopunktu u dječjem vrtiću Vrtuljak, zaprežičkim ljekarnama i određenim frizerskim salonima. Ukoliko želite financijski pomoći obitelji Franjičević, donacije možete uplatiti na žiroračun otvoren u Zagrebačkoj banci.